Tek kad sam se odmaknuo od stabla, ugledao sam šumu. A da šuma nije samo stablo i opasne divlje zvijeri, već prekrasan sustav biljnog i životinskog svijeta, uvjerio sam se u šumi Turopoljskog luga. Turopoljski lug, ravničarsko je šumovito područje između Velike Gorice i Siska, a uz desnu obalu rijeke Odre. To područje je od izuzetne prirodne važnosti. Očuvan je kompleks poplavnih šuma hrasta lužnjaka. Oduvijek je drvo iz šuma Turopoljskog luga bilo od izuzetne važnosti za okolno stanovništvo. Iz hrasta vješti majstori Turopolja i Posavine gradili su kuće, gospodarske objekte, mostove, crkve, namještaje, alate, oruđa i drugo. Zbog te izuzetne važnosti šume su se brižno čuvale i održavale. Međutim, za život su bile potrebne i livade i oranice. Stoga su Turopoljci bili prisiljeni dio šume iskrčiti. Nakon jednog takvog krčenja, koje je trajalo od 1774. do 1779. godine, Turopoljci su na granici između krčevine i ostatka šume u čast uspješnog krčenja podigli vrata od krča. Su bila dva stupa preko kojih je položena velika greda. Vrata su bila ukrašena mnogim detaljima i obilježena latinskim natpisom. Vrata su kroz vrijeme nekoliko puta bila srušena i obnovljena. Danas je aktualna betonska verzija vrata. Betonska vrata? Nije li to malo neobično? Pa vrata se nalaze usred hrastove šume u Turopolju, poznatom po vrsnim majstorima drvodjelcima. Od 2003. godine Turopoljski lug je uvršten u zaštićeno područje kategorije značajan krajobraz. Zaštićena područja predstavljaju riznicu biološke raznolikosti te čine okosnicu sveukupne zaštite kao i ključne čvorove ekološke mreže. I svakako ne treba zaboraviti da je šuma izvor zdravlja za sve koji se bave nekim aktivnostima u i oko nje. A koje i kakve su to aktivnosti, sami ćemo odrediti.